Steve's Music Guests. 'Odlično, bolje najavu nisam dugo čuo. Baš mi je drago da si se malo informirao. Slušam ja, pa i sad da svi vole, brat. Najava ti je fantastična i hvala ti, Steve, za ovo. Ja od svih kolega glazbenika sam rekao da je Stiva, ono, opća legenda si živuća, znači radi ovo što radiš, budi takav kakav jesi. Taj mladi gospodin, crnooki, crnokosi, privilegirana sam jer iz njegovih ruku dobiti prekrasan buket cvijeća. Hvala vam lijepa, želim pozdraviti tebe, sve slušatelje Kejnog radija. Ti si vrlo nezgodan, Sjedo. Predobro pamtiš. Koja najave, sve tako ovih prezentiraš u najboljem svjetlu, a? Pa sam predsjedniku države svirao, pa svirao sam prije toga i gospodinu Mesiću, pa sam prije toga svirao gospodinu Franji Tuđmanu, onda kad sam bio mali sa 7 godina, pjevao sam i drugu Titu. A evo, Stivi, tebi sam pjevao. Tako je, dobro, si to si ti prvi da si to primijetio, ne znam kojim je ovo intervju, a ti si stvarno to skuća, da. Joj, kako lijepo. E, hvala, ovo je baš bilo lijepo, evo šta da kažem. Dobro večer, Steve, tebi i naravno svim slušateljima i veliki pozdrav Radio Quintus. Eli šta je svakako mjesto se možete i pogledati. Lijepi pozdrav Steve i lijep pozdrav svim slušateljima. Mi se volimo, zar nije dovoljno? Što drugo treba da nam se dogodi? To ti je to. Pozdrav i tebe, Steve, i zahvalio bi ti se i evo, ja ću doći čim bude nešto novo. Hvala, hvala velika i veliki pozdrav svim slušateljima Radio Quirinu sa još jednom. Hvala tebi puno na pozivu, pozdrav svima. Steve's Music Guests. Prije točno mjesec i dva dana dobili smo single grupe Fluentes u suradnji s Jelenom Radan, a točno prije mjesec dana single je završio na ljestvici i evo već mjesec dana je na njoj. Kada smo razgovarali s Jelenom Radan, ona je spominjala razne nekakve ljude, spomenula je Gorana Boškovića, ja sam se pitao gdje sam čuo za Gorana Boškovića. Kada smo stavili Fluentes na ljestvicu, meni je opet zvonilo, išao sam provjeriti, razgovarali smo s Boškovićem prije 2,5 godine, 2012. I nisam išao preslušavati o čemu smo tada razgovarali, no sada, gledajući malo biografiju benda, sjetio sam se onog dijela razgovora kada smo pričali o bivšoj grupi iz koje je nastao Fluentes. Riječ je o grupi Nova, jel tako, Gorane? Tako je, tako je, tako je. Grupa Nova iz Đakova ima 3 albuma iza sebe i nominacije za Porin i za Crni mačak. Tako je. Tako je. Dobrodošao. Lijep, hvala puno, lijep pozdrav tebi, Steve, i svim slušateljima Quirinus Radija. Sjećaš li se ti malo više našeg prošlog razgovora? Pa onako, naš prošli razgovor bio je povodom singla, ako se ja ne varam, možda Mir. I onako smo pričali općenito, odakle ste, tko ste, otkud vi i tako to. Evo. Šta hoš, šta hoš? Jesam te pitao šta hoš, šta hoš? E, pa tako je prilike, jel? Ne sjećam se, a sigurno sam te to pitao prošli puta, to bih kratko samo reprizirao, zašto Fluentes i zašto je Nova se ugasila? Pa Nova se zapravo nije ugasila, Nova još uvijek egzistira zapravo u čovjeku koji se zove Mario Šulina, koji je zapravo osnivač Nove, koji je idejni začetnik Nove, koji je zapravo u Novi bio alfa i omega. On je sada trenutno moj suradnik, on je snimio prva 4 spota za Fluentes, za prva 4 singla. Tako da se čovjek se sad malo više bacio nekako u snimanje spotova nego u glazbu, ali ja ga nagovaram svaki dan, svaki put kad sjednemo na kavu, Mario, ajmo idemo, hoćeš nešto snimati, hoćeš nešto raditi. Jel? Tako da Nova još uvijek egzistira i postoji, samo kad će se stvarno aktivirati, to je pitanje vremena. Jel? Mm-hmm. I zašto Fluentes? Pa Fluentes, misliš ime Fluentes? Ime. Ili, mm-hmm. Aha, pa eto tako, bez veze, nemam pojma, ni ja sam. Trebali smo ime prvi puta kada smo prije 10 godina snimili našu prvu pjesmu na radio Đakovu, smo se pojavili, pošto je to bio naš lokalni radio, i onda nam je voditelj tamo na radio Đakovu rekao, dečki, dajte neko ime, bilo šta, recite, ne mogu reći, došli su mi ovdje neki dečki iz nekog benda, imaju pjesmu, a ne može ništa reći, i onda je gitarista Andrej rekao, ajmo se zvati Fluentes,
I tad tako ostalo. Pre dobro. Super, da. Mene malo asocira na gripu u ovo vrijeme zimsko. Da, znam. Neki su mislili da smo mi neki svirači sa sombrerosima, da sviramo latino mjuzu i ono da smo, bajla, jel? Kažem, eto, tako sad to, svakoga asocira na nešto, jel? Sad dolazimo do vremena kada imaš priliku me ispraviti. Uh-huh. Tri albuma je izdala nova, Fluentes egzistira 11. godinu. Da, i nema ni jedan album. Tako je, 5 singlova i iz toga se nameće zaključak da ste koncertni spektakl. Da. Pa ovako, stanje na glazbenoj sceni u Hrvatskoj je vrlo zavidno. Svako ko nije na toj glazbenoj sceni u Hrvatskoj sigurno zavidi na tome što nije, jel? Snimati album sad u ovo vrijeme mislim da je onako nekako suludo i blesavo. Mislim da je najpametnije i najbolje snimiti pjesmu po pjesmu, pa kad skupiš 10 komada staviš to na jedan CD. Sad ću te, jel, tu prekinut. Da. 11 godina, 5 singlova. Pa zbog toga što smo mi postali diskografski aktivni, znači i počeli smo snimati pjesme zapravo prije godinu i pol dana, prije dvije godine kad smo potpisali ugovor sa Menartom. Prije toga smo mi bili hobby band. Mi smo prije toga bili neki ljudi idu i kartat bele, mi smo se nalazili i svirali tako. Evo. Što pijete uz belu? Pa ne, kažem, ne igramo belu, mi smo svirali. Kako si se izvukao? Dobro, ali i dalje grdo zvuči, 11 godina, 5 singlova. Pa je, ali evo, imamo negdje oko 300 pjesama napisanih, napravljenih, tako da imamo jedno 30 albuma u pripremi, samo da je novaca, jel? E sad već ovo što si izgovorio zvuči impresivno. Stigli smo do aktualnog singla, mjesec dana je na našoj ljestvici, varirao je, danas je, čekaj da škicnem, imam puno papira otvorenih, danas je na mjestu broj 6. Suradnja s Jelenom, Jeleni si pisao i tekst za Vajaž i one engleske tekstove, ako se ne varam, i dosta je pjesma, iako je lagana i tužna, zarazna. Pa eto, ja se nadam da je, drago mi je da ti kažeš da je zarazna, meni je to super drago. Veliki mi je problem bio taj, jer kada smo birali pjesme za tih 5 singlova u Menartu, ovi iz Menarta su se nekako odlučili za te laganije, tužnije pjesme, tako je i možda Mir i Nisam sam i ova pjesma, i to me onako dosta brinulo, ali zapravo jako lijepo pjesme prolaze. Jedino što mi onako dosta zvučimo romantičarski, a uživo smo malo više rock'n'rolla, jel? Ali nema veze. Jelena u cijeloj priči, Jelena i ja smo dugi niz godina prijatelji i prije Vojaža, zapravo smo se upoznali na njenom albumu Novi dan, tamo sam je napisao tekst upravo za tu pjesmu Novi dan. I onda kada sam čuo da snima novi album, poslao sam je par pjesama za taj njen novi album, među tim pjesmama bila je pjesma Pođi na put. Ja se ta pjesma strašno svidjela i predložila mi, kao dolazi u Osijek, i predložila mi je da zajedno održimo koncert nas dvoje. I nas dvoje smo tada prvi put odsvirali uživo tu pjesmu Pođi na put i od onda je postala nekako stalnim dijelom njenog i mog repertoara. Kada god bi se igrom slučaja nekako našli zajedno na pozornici, obavezno bi tu pjesmu odsvirali zajedno. I onda smo je naravno i u studiju tako zajednički snimili i evo, to je zapravo priča o Pođi na put. I priča o prijateljstvu između tebe i Jelene, no kako je prijatelj koji je otišao u Irsku završio? Moj prijatelj, odnosno moj kum koji je otišao u Irsku, se nakon 6 godina u Irskoj vratio u Dubrovnik, dobio posao u Dubrovniku. I oženio se u Dubrovniku i ima malo dijete. On je jedan od onih koji su svoju priču sa odlaskom iz Hrvatske završili lijepo, vratio se u zemlju u kojoj voli živjeti. Samo je tu teško živjeti, njemu je lijepo i dobro. I evo, baš je neki dan bio kod mene iz Dubrovnika, je došao na 2 dana, tako smo čakovali cijeli dan i prepričavali zapravo sve to što se zapravo sad 11 godina nakon njegovog odlaska i nakon nastanka te pjesme zapravo događa u Hrvatskoj. Smo onako
ne možemo vjerovati da zapravo toliko stara pjesma može biti toliko aktualna kao da je napisana jučer. To je žalosno, da, no ja ću na jedan šaljivi način završiti ovaj razgovor. Kad prijatelj ponovno dođe na čakulanje, recimo da od Slavonije do Dubrovnika ne mora ići preko Irske. Dobro, važi. On ide preko Siska. Može i tako, neka navrati. Gorane, hvala lijepo. Pozdrav i nadam se da neće ponovno proći 3 godine do našeg sljedećeg čakulanja. Može, može. Hvala ti, Steve. Pozdrav svim slušateljima Radio Pirinusa i evo, do idućeg javljanja. Pođi na put, se pozdravi, neka svega ne stane, ne osvrći se, ne pruže, nikome ruke ne zaustave se. Pođi u svijet kroz prozore, pođi gdje niko te ne poznaje, osmije treptaje, uzdaje, upoznaje iz neke druge ulice. Ne poželi vrati se, jer ovdje ostaju samo prazne stranice, koje ispuni se ne mogu. Ne poželi ničega, jer ovdje nema čak ni to. Ostaje ti samo sam, da si ovdje neka živio.
Ipak smo 2013. godine prošli puta razgovarali, dakle ne prije 2,5 nego prije 1,5 godine, tako da matematički sve stavimo na mjesto. 6. mjesto Fluentes, Jelena Radan, Božina put.